To bi bilo loše jako za Hrvatsku. Videli ste koliko je štete to napravilo za gospodarstvo i građane tokom prošlog ljeta, pogotovo štrajk u pravosuđu. A s druge strane, da su ljudi potplaćeni, jesu. Odnosno, inflacija je u zadnje dvije godine pojela kompletan rast plaća i mirovina. To je jasno. Troškovi života u Hrvatskoj svake godine narastu otprilike 15%. Ko to više može plaćati? O tome se ovdje radi. Dakle, ključno pitanje, ključan izazov je kako održivo dizati plaće i dizati plaće na način da se one usklađuju sa troškovima života, dakle da nije riječ samo o nominalnom povećanju, nego o realnom povećanju koje će isključiti inflaciju. To je izazov za buduću vlast i promjene u ovoj zemlji. Hvala.